propustili točku dnevnog reda koja se odnosi na izmjene kaznenog zakona u pogledu kaznenog djela spolnog uznemiravanja. Kao što znate, kazneno djelo spolnog uznemiravanja se u ovom trenutku progoni po prijedlogu. To je u brojnim slučajevima dovelo do toga da su žrtve zlostavljanja zakasnile sa podnošenjem prijave, zbog čega se progon počinitelja kaznenog djela nije mogao ostvariti. Ovakvom izmjenom kaznenog zakona želimo prijeći sa riječi na djelo. Zato što smatramo da nije dovoljno uznemiravanje, nasilje osuditi i dati potporu žrtvama, već je potrebno napraviti nešto konkretno kako bi osigurali da počinitelji budu kažnjeni, a isto tako, upravo jačim procesuiranjem počinitelja tog kaznenog djela, osigurati da se ono u budućnosti smanji, odnosno da tog zlostavljanja bude sve manje i onda nadamo se možda jednog dana, iako je to samo u nekakvim idealima, u potpunosti i nestane. Očekujemo da ovu našu inicijativu podrže i drugi klubovi. Očekujemo u trenutku kada prijedlog izmjena kaznenog zakona dođe u raspravu, da dobijemo potporu iz vladajuće većine, jer unatoč tome što je Vlada Republike Hrvatske dala negativno mišljenje na ove izmjene kaznenog zakona, ja doista ne vidim kako bi itko u Hrvatskom saboru danas sutra mogao biti protiv toga da se kazneno djelo slobodnog spolnog uznemiravanja progoni u slučaju.